Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobar dan. Dobrodošli u program Mreže TV. Pratite emisiju Dišpet. Evo nas nakon gotovo 3 mjeseca ljetne stanke. Opet sa vama i bit ćemo s vama sve do ljeta 2018. godine. U našoj prvoj emisiji u mjesecu rujnu govorimo o K1 disciplini, govorimo o nogometu, a naša tema bit će i jedrenje. Pozdravimo u našem studiju prve naše goste, to su Branko Cikatić i Antonio Plaziba. Srdačan pozdrav i dobrodošli u program Mreže TV emisiju Dišpet. Hvala, dobro. Eto, nije prvi put ni Antonio, a pogotovo ni Branku. Ono što nas zanima, to je jedna najava dobre suradnje sa klubom Ameno iz Splita, Antonijom Plazibatom, njegovim trenerima i Brankom Cikatićem, koji žele pripremiti što bolje Antonija za K1 turnir koji se održava u mjesecu 11. mjesecu u Japanu. Branko, ko može dati bolji savjet i usmjeriti borca od vas, obzirom da ste 93. bili vi prvi pobjednik? Pa, ja sam da imam dosta iskustva. Vetma je bio i moj učenik, njegov trener i Bajić, i oni, vjerujem da je on, su dobro radili s njim. Ja što sam vidio Antonija dobro radi, mislim da još tu postoje neke sitnice koje treba malo popraviti i napraviti dobru taktiku. Jer taktika je vrlo bitna s obzirom da on ima 3 meča u 2 sata. Da, 8 boraca, postoje li već imena i ko će mu se sve suprotstaviti? Postoje imena, već je sve određeno, jednu borbu stvar on će sad imati, a u Japanu će se biti ždrijebanje protivnika, da će znati grupa A i grupa B, onda ćemo znati tačne protivnike. Ono što smo gledali do sada, uglavnom znamo, po mojoj procjeni, on je jedan od favorita, isto kao što je jedan novinar Endo Bunko koji je bio već kod nas u Hrvatskoj dosta puta i moj je prijatelj. On je novinar i koji to prati i on je rekao da je Antonio i Andre Manart, sin od Andre Manarta koji je rekao sad imao 2 meča, da su favoriti. Sad ćemo vidjeti, ja mislim da je Antonio kvalitetniji kao tehničar i samo treba pripremiti dobru taktiku da i da ne bi došlo do ozljede. 25 gotovo godina je prošlo od prvog K1 turnira u Japanu 93. Što se od tada promijenilo vezano za instituciju borbe, pravila, uopće praćenje tog sporta? Promijenilo se dosta toga gospodin Niši koji je osnovao K1, on više nije vlasnik tog K1, podao je gospodinu Mijati jednoj velikoj grupaciji biznismena tu K1 instituciju praktički, jer je to postalo jako popularno u svijetu. Nestala je bila tada teška kategorija, sada je prvi put se ponovo dešava, organizira teška kategorija do 100 kg, gdje će nastupiti Antonio, to je isto kao i ono vrijeme kad sam ja prvi put nastupio. Ja se nadam da će on imati isti takav rezultat kao onda ja, da je sreća. Antonio, tvoje očekivanja, je li ovo veliki skok za tebe, veliki izazov? A je, ovo je definitivno. Sretan sam, zadovoljan. Od uvijek sam htio nastupiti u Japanu, u Saitama areni i pokazati sve što mogu. Sad je na meni samo da se spremim i da spremimo dobru taktiku, pazim na ozljede i da odradim to pametno i dam sve od sebe i pokažem se japanskoj publici i nadam se da će to sve dobro proći. Dakle, jedan novi sustav treninga, krećete tvoj trener i Branko, kako će to sve izgledati sve do početka natjecanja? Na sad krećemo, krenuli smo od ovoga tjedna sa fizičkim pripremama. Treba se dobro spremiti fizički i psihički, napraviti dobru taktiku, proći protivnike, vidjeti s kime se mogu boriti, ko može proći, napraviti. S kim ti treniraš? Ko ti je sparing partner? Moj prijatelj i glavni sparing partner je Tomislav Čikotić, on se također bori. Za sad smo obojica jako uspješni, ide nam dobro, slažemo se, guramo jedan drugoga i pomažemo konstantno, tako da idemo naprijed skupa. Koji su sve segmenti važniji u vašem sportu da jedan takav boksač, borac, opstane? Sirova snaga sigurno nije dovoljna. A nije, bitno je biti i čvrst u glavi, jak i pod presingom, biti dobar u borbi ispred toliko ljudi, televizija i svega. Ne smijete trema savladat. Bitno je biti eksplozivan, brz, dobro se krećat, tehnički dobro boksat. Biti opasan iz svakog kuta i rukama i nogama i kolinima i znat se snaći u situaciji i kad primi se udarac, dat udarac, procijeni protivnika kada je uzdrman, kad nije, kad kreni naprijed, kad stat.
dosta tu stvari se dešava. Dobro, svakako gledateljima će biti interesantno čuti kako ti stojiš u svojim omjerima borbi, pobjede, porazi, gdje si sve bio, s kim si se sve tu kao borio. Da, a za sad imam 12 borbi, 11 pobjeda i 1 poraz. Bio sam do sad u Londonu, Rumunjskoj, Slovačkoj, Kini. Borio sam se sa dosta jakim europskim većim imenima i svjetskima i prvacima i u teškoj i poluteškoj kategoriji. S obzirom da imam samo 12 borbi, odradio sam dosta teških mečeva sa stvarno čvrstim protivnicima koji su dosta poznati. Franci Grajši, Frank Munoz, Horduk Danut, Bogdan Stojka, to sve imena u kickboksu i sve sam ih pobjedio. Imam taj jedan poraz, nadam se da će to osvetiti u budućnosti, vratiti mu i idemo dalje. Da. Branko, evo, kad slušate ovako jednog mladog borca, jer se u njegovoj najavi, pripremi i njegovim izjavama da dokučit, do kuda se on može doći i koje su njegove granice? On je samouvjeren. To je dobro, ja sam zato da se to ne izlazi sa riječima, nego sa djelima, on će to tako i napraviti. Skroman je, momak radi dobro, uporan je. Moj dio je da napravim savjet dobar za taj turnirski dio borbe, jer tu će se odraditi 3 borbe u 2 sata. Primjer, sad kad sam osvojio K1, ovi drugi borci su se recimo između 2 meča radili pauzu. Ja nisam radio pauzu, mislim da neće ni on, nego sad se u šuškacu i radi se lagano da ostane se ugrijan i da sljedeći meč uđeš praktički već spreman. Tako i pogotovo finale. I mislim da on može to izdržati, da može jako dobar rezultat napraviti. Ja ću nastaviti, bit ću ponosan praktički da on kao borac mojih boraca i trenera njegovih Vetme Bajića da napravi osvoji K1, to bi bilo za mene isto kao da sam ja osvojio. Dobro, Branko, hvala. U ovom dijelu emisije zaista smo dobro iscrpili u najavu K1 turnira u Japanu. Ono što nas još zanima, to su previranja u Hrvatskom savezu tajlandskog boksa. Postoji jedna struja koja vas više ne želi vidjeti od kada je tajlandski boks ušao među olimpijske sportove. A to je normalno kao svim drugim sportovima i u biznisu, tako da to mene ne iznenađuje. Međutim, došlo su dvije osobe koje su više spadaju u sumo borce, među sumo savez nego savez tajlandskog boksa. Ja imam povjerenje Svjetske federacije, olimpijski odbor je na mojoj strani i mi ćemo to riješiti ovaj ja sigurno. Da, ali koji je motiv da Branko više ne bude u sportu kojeg je praktički osnovao u Hrvatskoj? Pa smetam, čini da imaš takve rezultate i odlaze neke mlađe snage koje nemaju niti iskustva, niti oni to mogu voditi, niti znaju voditi. I to su već se prijavili, recimo za Pariz, što neće biti, to sam ja otkazao. Tako da ćemo sad čekati rezultate, reakciju Svjetske federacije s kojima sam svakodnevno u kontaktu i mislim da će pravda pobijediti. Da. Branko, evo još kao jedan renomirani borac, legenda hrvatskog ringa. Kako je stanje u Splitu sa klubovima, borcima? Kako imate spoznaje uopće što se tiče borilačkog sporta? A od talijanskog boksa, kajan, kickboksa? Pa, pazite, ja sam se organizirao, savez naš organizirao prvenstvo Europe i došlo je, grad Split nema ringa, ima 28 klubova borilačkih, a nemaju ringa profesionalnog. Ja sam tada dao akontaciju 3.500 € da taj ring ostane u Splitu. I pošto ti moji prijatelji, Poljaci, oni su ostali taj ring i sad mi razgovaramo sa gradonačelnikom, ja sam razgovarao sa gradonačelnikom Oparom koji ima apsolutno razumijevanje i vjerujem da će pomoći, obećao je. Druga stvar, sa županom Bobanom sam također razgovarao. On također ima razumijevanja, zna vrlo dobro koliko je sport bitan za promociju jedne države i mi ćemo to napraviti velika natjecanja. Ja sam taj ring zadržao ovdje i tražimo da se to isplati, ove obaveze prema i Svjetskoj federaciji IFMI za taj ring, to nisu velika sredstva, odnosno koliko je dato recimo za dizače utrke, samo za šipke 1 000 000 kuna. Za biciklističku utrku koja je trajala 15 minuta, dato je 2 000 000 kuna. Znači, mi smo u nekim dugovanjima prema dobavljačima i Svjetskoj federaciji oko 400 000 kuna, mislim da to bi trebalo predstavljati problem za sport, jer bit ćemo velike mečeva. Ovo što ide Antonija, sad to je početak,
poslije njega će ići Čikote, će ići i drugi borci i on će se razvijati. Mene je cilj da on ostane što duže u ovome decanju, jer to je ipak sport. Ja sam imao i na olimpijskom odboru reakcije neke čudne, pogotovo po temama boraca ili ne znam kaj je općenito borilači sportova. Ja sam rekao jednoj gospođi koja je visoko pozicionirana u u olimpijskom odboru, vi podržavate gej paradu, podržavate homoseksualce, narkomane i ovo zašto ne podržavali sport, pa makar to bi borilači sport. Tako da ja mislim da ćemo mi tu pobijediti i olimpijski odbor će nas podržati, ministarstvo sporta i grad Split i županija pogotovo i bilo bi šteta to da se borilači sport spotiču, a ne podupiru. Hvala Branko, hvala Antonio Plazibat. U ovoj preliminarnoj najavi svega onog što će se događati za nekih 2 mjeseca. Zahvaljujem na vašem gostovanju emisije i puna podrška svim nastojanjima da Antonio bude pravi borac svjetskog glasa. Ja se nadam da će biti kao jedan šampion. Hvala još jednom. Hajduk će ovaj prelazni rok pamtiti po rekordnom broju transfera. U posljednjim satima prelaznog roka Hajdukovac Vlašić potpisao za Everton. Svota koja će za njega dobiti splitski klub vrtoglavo je visoka. Na poljud je pak stigla portugalska reprezentativna zvijezda Hugo Almeida. On je sada novi igrač Hajduka. Nakon 120 službenih nastupa u Hajdukovom dresu, 19-godišnji vezni igrač Nikola Vlašić je s poljuda otišao u engleski Everton za rekordnik, barem što se Hajduka tiče, gotovo 9 milijuna eura. Osobno me ne zanimaju rekordni transferi u povijesti kluba. Mislim da je jučer bio važan dan za Hajduk, ponajviše zbog toga što smo napravili nešto što će puno pomoći klubu, nešto što će vjerojatno održati financijsku stabilnost kluba u sljedećih nekoliko godina. A to je najvažnija stvar u svemu ovom i zbog toga sam jako sretan i zadovoljan. Ovo je bio trenutak da to učinimo, taj transfer Vlašića, i mislim da smo učinili stvarno nešto dobro što će nam omogućiti da bolje i financijski stabilnije poslujemo u budućnosti i to nam je najvažnije. Mi se ne fokusiramo na povijest niti na rekorde, već na ono što je najbolje za Hajduk. Naravno, odlazak Vlašića je veliki gubitak za momčad, ali treba shvatiti da je sada bilo vrijeme za taj transfer jer se on puno žrtvovao za Hajduk i to je zaslužio. Ja mu čestitam, zahvaljujem i želim sve najbolje u karijeri. I have to congratulate him, I have to wish him all the best. Kao iznenađenje, sportskom direktoru Hajduka pridružio se i Portugalac Hugo Almeida. Tako je novo pojačanje bijelih danas i službeno predstavljeno na poljudu. Iskusnom 33-godišnjem napadaču sportski direktor Hajduka Mario Branko uručuje dres s brojem 10. We had an injury of Marko Futač and since then Marko Futač se ozlijedio i tada smo tražili napadača sličnih karakteristika jer naš sustav igre zahtjeva jednog napadača takvih karakteristika. Upravo iz tog razloga zadnjih 5 tjedana pokušavali smo dovesti Almeida u Hajduk jer vjerujemo kako je on igrač koji je potreban momčadi Joana Carille. That Carille likes for the team. No, my ambition is Moje ambicije su prije svega zabijati golove i tako koristiti momčadi. Došao sam ovdje pomoći Hajduku i naravno boriti se za naslov prvaka. Što se fizička spreme tiče, u dobroj sam formi. Ne znam da li ste me pratili ili ne. Sve do sada sam igrao utakmice za AEK i spreman sam za igru. Hugo Almeida u svojoj karijeri igrao je za mnoge evropske klubove, a za reprezentaciju Portugala upisao je 57 nastupa i postigao 19 pogodaka. U Hajduk je stigao iz grčkog AEK-a. Dovođenjem Almeide uprava Hajduka pokazala je kako se želi boriti za naslov prvaka već ove sezone. Na terenima Radničkog nogometnog kluba Splita održan je kamp Real Madrida na kojem su sudjelovala djeca iz raznih dijelova Hrvatske, ali i iz inozemstva. Pod budnim okom licenciranih trenera i španjolske domaćih trenera, asistenata, imat će priliku kroz trening i nogometnu igru doživjeti jedinstveno iskustvo rada kraljevskog kluba.
Uz velika očekivanja, ali i veliku gužu na terenima Radničkog nogometnog kluba Split, započeo je dugo očekivani kamp Kraljevskog kluba u srcu Dalmacije. Organizatori ovog kampa nisu skrivali zadovoljstvo, te su istaknuli kako je ovo već sada jedna uspješna priča. Imamo negdje oko preko 100 igrača, to su pretežno mlada i mala djeca, ali cilj ovoga kampa je da dijete osjeti duh Real Madrida, tako da jednoga dana može da zaigra kao i Modrić, kao i Šuker, kao i Jarni, kao svi. Zašto ne? Ja. Pa imamo tri trenera od Real Madrida. Djeca će da rade meteorologiju kao što se radi u Real Madridu. Ovakvi kampovi se rade po svijetu, da se pokaže djeci kako se to radi u jednom velikom ili ogromnom klubu kao Real Madridu. Hvala Bogu, ima svak svoju filozofiju od nogometa, ali mi znamo ko je Real Madrid. I jedna zanimljiva informacija je da Real Madrid stvarno proizvodi mnogo igrača, ali ne dopušta im da idu u prvi tim dok se ne dokažu. Iz Španjolske su stigla tri trenera kako bi mladim nogometašima na što jednostavniji način približili rad u Kraljevskom klubu. Trenerima iz Madrida pomagati će i domaći treneri, a sve s ciljem kako bi svako dijete dobilo potrebnu pažnju i osjećalo se zadovoljno, jer je to upravo i cilj ovakvih kampova. I've been doing this for nearly 3 years. Kampove Real Madrida radimo gotovo 3 godine. Djeca ovo obožavaju jer imaju priliku puno naučiti od nogometnih vještina i tehnika pa sve do osobnih i nekih drugih vrijednosti koje rastu s godinama. Treneri u svom radu koriste metodologiju Real Madrida pa će tako i ova djeca trenirati na način na koji trenira Real. Biti će svega od specifičnih situacijskih nogometnih vježbi pa sve do razvijanja nekih vrijednosti koje sam već ranije spomenuo kao što su poštovanje jedni drugih, fair play, timski rad i ostale stvari. Jer ovo je puno više od nogometa. Više smo bazirani na razvoj djece i motiviranje njih kako bi ostali u sportu koji vole. Biti će ovo odlično iskustvo za sve. Preko 100 djece upisalo se na ovaj kamp Real Madrida, te će u sljedećih 5 dana uživati i učiti nogometne vještine na terenima Radničkog nogometnog kluba Split. Mladi nogometaši u Split su stigli iz svih krajeva Hrvatske, Europe, ali i susjednih zemalja. Imam 7 godina, dolazim iz Sarajeva. Koliko dugo igraš nogomet? 2 godine. Recimo, odlučio se biti golman? Da. Zašto? Zato što je moj tata bio golman. 11 godina dolazim iz Zagreba. Zao sam čuo jer sam htio ići na neki nogometni kamp i ovo mi se činila kao najveća prilika. I lijepo je stvarno. Pa 2 puta tjedno treniram, doma da sam se zabavljam s loptom, već 5-6 godina i tako. Misliš jednog dana biti pravi nogometaš ovaj? Šta ti je potrebno da bi to bio? Šta misliš da je najvažnije od toga? Pa tio bi, ali mislim da je prvo najvažnije dobro igrat i naučit se i biti pošten. Evo. A reci, je li bitna škola uz nogomet? Je. Je, bitna je jer ako ti se nešto dogodi u karijeri moraš imati školu. Gdje su djeca, tu je njihova najveća podrška, a to su njihovi roditelji, te bake i djedovi. Tako je uz broj od 100 djece već na samom otvorenju kampa gotovo duplo toliko roditelja budno pratilo pokrete svojih malih nogometnih virtuoza. Šta očekujete u biti od ovog kampa? Želim da se dobro zabavi, došli smo iz Njemačke na godišnji, tu mi živi brat. On ga je u principu i prijavio, to mu je bilo kamalo iznenađenje i tako. A bitno je samo da se on zabavi, da se izmori i da može bolje spavati, to je to. On je 2009. Znači u ovoj dobi je vjerovatno samo zabava i da trče, da nije doma pred kompjuterom i tako. Kamp Real Madrida u Splitu trajat će sve do petka, a sadržaj će biti šarolik. Osim nogometne igre, bit će tu i promocija knjige te razgovor sa sportskim psiholozima i radionica za roditelje. Sve u svemu jedna lijepa priča, baš kako i priliči Kraljevskom klubu. U nastavku emisije govorimo o jedrenju i drago nam je da u našem studiju opet možemo pozdraviti Filipa Jurišića iz jedriličarskog kluba Mornar. On je već gostovao u emisiji Dišpet u programu Mreže TV. Evo ga sada i kao pobjednika Grand Prix Mornara, odnosno male noćne regate. Srdačan pozdrav i sve čestitke najprije. Hvala puno, pozdrav svima. Da, neki su mi rekli baš iznenađenje što je Filip pobjedio, ja sam rekao baš i nije. Pa, eto, ja sam osjećao u sebi da mogu, tako da mene nije iznenadilo.
A eto, s obzirom kakva su imena sudjelovala u regati, može se reći da je malo iznenađenje, jer stvarno ekipa koja je jedrila ova 4 dana, isto tako prvih 9 koji su jedrili noćnu regatu, to su najbolja imena u klasi cijelog svijeta. Da. Klasa je Lasserer, to smo već rekli, da. A ovo je već 4. godina da se održava i ovako natjecanje. Je, to je ideja našeg trenera, Tončevog trenera i moga Joze Jakelića. Regata je kao uvod u svjetsko prvenstvo, isto tako prethodnih tri godine se održavala prije velikih natjecanja. Kao trening i eto, sva ta imena dođu se priprema, dođu osjeti naše uvjete, isto tako in paše kroz regatu se zagrijati i osjetiti naše uvjete. Ali. Spomenuli smo svjetsko prvenstvo od 14. do 19. rujna. Gdje, koliko hrvatskih, odnosno splitskih jedričara, mornarevaca? Dole u Mornara je prvi put u povijesti da će se održati tako veliko prvenstvo. Do sad smo imali samo evropska, svjetsko prvi put. Jedrit će se vanka Čiova, jer je to jedino moguće za toliku flotu smisliti. Jedrit će nekakvih 7 hrvatskih jedriličara, od toga iz Mornara Tonči Stipanović, Tonko Kuzmanić i eto moja malenkost. Dakle, od 7 hrvatskih jedriličara čak 3 iz Mornara. Je, je. I neka očekivanja, tu je naravno naš medaljonoša iz Brazila. Rije. Tonči, eto, on sam reka da ide na zlato i mislim da je spreman za to. Ja isto tako uz njega radili smo jako kvalitetno u zadnji period, tako da mislim da mogu jedri u samom vrhu. Na zlato teoretski ide svak, jer to je draž sporta. Ali eto, mislim da ću biti malo skromniji pa reći da budem u prvih 5-10, to bi bilo više nego zadovoljavajuće. Od kad smo se zadnji put vidjeli, što se promijenilo u ovih godinu i pol dana? Pa teoretski u sistemu rada i načinu pripremanja ništa. To je samo rad i rad i regate kroz koje prolazim i tako stiče iskustvo. Eto, vidi se napredak, to je ono što veseli, motivira i tako reći, lagano ulazim u sami vrh i to me jako veseli. Da. Svakako, kakav je 9. mjesec na ovim prostorima što se tiče vjetrova? Ili puše ili ne puše, čini mi se da je tako? Pa eto, to uvijek nezgodno dođe regata pa nas iznenadi. Nešto novo, nema vitra ili neke neverice. Imali smo do sad jako lipe maštrale. A za samo prvenstvo očekujemo isto tako, jer eto, vrućine su malo pale što će nam i olakšati za stvaranje termičkog vitra, tako da mislimo, nadamo se da će biti lipi uvjeti. Svakako ovo je prilika da svi uživaju u jednom velikom sportskom događaju u splitskom akvatoriju. Istina, jer do sad smo eto, viđali prvenstva velika kao evropska i tako dalje. Ali svjetsko je ipak krovna jedna, ja bih rekao, jedan događaj koji okupi sve najbolje i tu nema švrcanja, svi idu najbolje pripremljene, najbolje se pripreme za to prvenstvo. Tako da lipo je da je u našem gradu, lipo, svi stranci što su došli su oduševljeni, tako se nekako i promovira naš grad i nadam se da će ovoga biti češće, da će oni dolaziti češće i da ćemo kao domaćini dobijat prvenstva i narednih godina. Svjetsko prvenstvo u Lasseru, očekujemo koliko prilike natjecatelja? Točno 150, to je limitirano. Znači, postoje nekakve kvalifikacije za to. Svaka nacija dobije određeni broj mjesta. Nakon toga je, valja isto napomenuti, master svjetsko, to su stariji, ajmo reći, veterani u klasi, iznad 35 godina, njih će biti sve skupa 320, što je lipi broj. I to su onako umirovljeni jedriličari koji itekako imaju još žara za borbon. I oni dođu eto, često sa svojom obitelji, tako da jedan lipi šušur u klubu i u gradu će biti ovih mjesec dana. Hvala Filipu Jurišiću, članu jedriličarskog kluba Mornar, čestitke na pobjedi i svakako puno uspjeha na svjetskom prvenstvu u Lasseru koje je na programu u Splitu sredinom ovog mjeseca.
Pozdrav svim mornarecima, naravno i jedriličarima. Jedrenje je sport koji je sada u nekoj ekspanziji, pogotovo sad nakon svjetskog prvenstva. Nadamo se da će toga biti još više. Hvala Filipa. Hvala vama. Hvala i našim gledateljima, gledateljima Mreže TV koji su pratili emisiju Dišpet, prvu nakon ljetne stanke. Mi smo opet s vama za 7 dana. Srdačan pozdrav i doviđenja.